Dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju Podravina i Prigorje. Danas vam predstavljamo nove koprivničke poduzetnike, poljoprivrednu zadrugu Ludbreški kraj, te vas pozivamo da se uključite u humanitarne akcije. Ostanite uz emisiju. Koprivnički poduzetnik popunjuje svoje operativne kapacitete, a novi stanari vjeruju kako će im upravo rad u ovakvom poticajnom i dinamičnom okruženju pomoći razvoju djelatnosti. Nakon toga vodimo vas kod kolega novinara koji su organizirali humanitarnu akciju. Poduzetnički inkubator koji djeluje u sklopu koprivničkog poduzetnika uz nekoliko novih stanara popunio je svoje operativne kapacitete. Direktorica Martina Golčić uz povoljne financijske uvjete ističe još jednu važnu prednost rada u ovakvom okruženju. Izoliranost kad krećete sami i kad ste u nekom prostoru, u trgovačkom centru, u svom uredu sami, vi zapravo nemate radnu okolinu, a pogotovo ako ste novi u poduzetništvu, to zna biti dosta teško. Ovdje se susrećete sa poduzetnicima koji su isto početnici ili koji već neko vrijeme rade, imate potpornu instituciju i to je onaj nevidljivi, ja ga ne mogu reći, to vam vrijedi 1000 kuna, ali to je jedan benefit koji pokazalo se da su ljudi prepoznali i to je i razlog zašto smo mi puni. Jer ako budemo malo bolje pogledali, u gradu ima podosta prostora koje možete uzeti, da li po ovim cijenama ili nešto malo višim, ali taj benefit ne možete dobiti nigdje osim u prostoru gdje je poduzetnička potporna institucija. Dakle, prva godina poslovanja je podijeljena na dva dijela. Prvi 6 mjeseci je 1 kunu, drugi 6 mjeseci je 1 euro po kvadratu i sa svakom godinom raste, ako ste u drugoj godini starosti, 2 eura po kvadratu, 3 eura po kvadratu, 4 eura po kvadratu i to je maksimalna cijena dok kud može rasti. Uredi su veličine 15 do 20 kvadrata, ovisi o potrebama, a režije su za te prostore recimo oko 150 do 250 kuna. Koliko je sada ukupno stanara? Sad ih je 30. S tim da imamo još 25 stanara takozvanih virtualnih ureda, a to su oni koji koriste coworking prostor i imaju sjedište na ovoj adresi. Evo, planovi za 2017. godinu. Naši planovi vam se uvijek okreću u dva, recimo, primarna smjera, a to je povećati broj, utjecati na povećanje broja poduzetništva, odnosno novih poduzetnika, a s druge strane omogućiti postojećim poduzetnicima da budu konkurentni. I u tom paketu možda primarni dio se odnosi na povlačenje novaca iz Europske unije ili korištenje bilo kakvih benefita na koje poduzetnici imaju pravo. Razgovarali smo i sa samim poduzetnicima koji su za svoju početnu poziciju odabrali upravo koprivnički inkubator. Dolazim iz Osijeka, ali evo trenutno živimo u Koprivnici. Grafički dizajner sam u firmi Codebox. Malo nam opišite što radite. Trenutno radimo grafički dizajn, radimo na svom projektu, to je stranica bsimbipopular.com gdje radimo recenzije za nekakve proizvode koji se koriste u kozmetici i higijenski proizvodi, radimo modnu fotografiju, jel tako, što se tiče toga, i snimamo videe, vidimo smo mi, jel, radimo upravo to, znači video recenzije, jel, u proizvodima. Osim toga, što se tiče grafičkog dizajna, izrađujemo vizitke, nekakve poklon bonove male i slične stvari. Jel? Kako vam je oprema potrebna? Treba imati dobar fotoaparat, objektiv, treba nam računalo, naravno, imamo studijsku rasvjetu ovdje, napravili smo si studio mali i to su nekakve stvari koje su nam najbitnije, jel, za rad ovdje u ovom prostoru. Imate li već svoju publiku? Imamo, najviše nam je publika iz Osijeka, jer smo tamo najduže boravili, odande dolazimo, ali trenutno evo pridobivamo i ovdje ovu koprivničku publiku. Kako vam je tu u koprivničkom poduzetniku? Odlično, prostor nam je odličan, ekipa je odlična i uvjeti za rad su jako dobri. Tako da smo zadovoljni. Došli smo ovdje u koprivnički poduzetnik, tako da obavljamo svoj posao programiranja aplikacija, to je web aplikacija. Što misliš o uvjetima ovdje? O uvjetima? Pa dobro je. Dobri su ljudi tu, vlasnici. Ugodno nam je u biti. Sve, imamo sve uvjete ispunjene. Čime se bavite? Bavimo se web programiranjem, znači web aplikacije. I trenutno radimo čak neke mobilne igrice, tako da
to je jedan ovak mini projekt. Vidjet ćemo kako će ispasti. Malo nam predstavite svoju djelatnost i kako to da ste došli u Koprivnički poduzetnik? Pa došla sam iznimno zato što sam se ovime bavila u studentskim danima. Dakle, ja se bavim ovime već preko 3 godine putem studentskih ugovora. Predstavljala sam to isto drugim poduzećima i nekako kako sam završavala, tako su me klijenti zapravo nagovarali da li bi otvorila svoje. I imala sam jako veliku njihovu podršku i podršku obitelji, pa zašto ne. A obzirom da sam išla na neke radionice u poduzetničkom inkubatoru, zapravo me sve oduševilo od prvog trenutka kad sam došla ovdje. Pojasnite nam što točno radite. Dakle, osim što se bavim vođenjem društvenih mreža samim poduzećima, dakle, bavim se njihovom promidžbom u tom virtualnom svijetu. Eto, danas više nije onaj prvi osjećaj koji se stvara o imidžu i ugledu tvrtke ulaskom u njihovo poduzeće, već prvo što hvatamo mobitel. I zapravo ja im omogućujem njihovo predstavljanje u digitalnom svijetu. Također, osim društvenih mreža, fotografiram i isto tako izrađujem web stranice i ažuriram ih. Jeste li orijentirani domaćem strano tržište? Trenutno domaćem tržištu i mogu reći da su ljudi u Koprivničko-križevačkoj županiji jako otvoreni i osim ove okolice radila sam i za Zagreb i za Varaždin i mislim da se ta opcija jako standardizira u posljednje vrijeme. Isto kao i osobna iskaznica, tako je postala u virtualnom svijetu danas web stranica. Recite, koliko vam znači ovo poduzetničko okruženje? Tu vas je puno je prilika za komunikaciju, za učenje. Pa jako puno znači, obzirom da ima jako puno mladih ovdje i svi oni shvaćaju čime se bavim i zapravo su tu uvijek kad nešto treba, uskaču, nisu zatvorenog karaktera, nisu tradicionalni, dapače, uvijek dođu i pitaju, pomažu i mislim da je to najbitnije u onom početničkom dijelu. Kao i što ste i vi sada došli, stvarno velike pohvale za njih. Ja sam Marko Košutić, vlasnik sam Kreativne točke, obrta koji se bavi dizajnerskim uslugama, tiskom digitalnim, tiskom na tkanine i puno toga što sad bi predugo da pričamo o tome. Izradom web stranica i to je to u biti. Poslujete li na domaćem stranom tržištu? Pa za sada poslujem na domaćem tržištu. Ako se pruži prilika, budem i na stranom, ali za sad tu u Hrvatskoj budem. Trudim se. Ja. Za početak mjesec i pol dana firma funkcionira, tako da za početak sam ja zadovoljan kako je krenulo. Kako to da ste došli ovdje u Koprivnički poduzetnik, kako ste zadovoljni? Pa raspitivao sam se vezano za smještaj, ajmo reći, za prostor. Pa sam čuo biti da je tu mlada ekipa, da je dobro ono okruženje, što mi je bitno za posao, da nisu ono ljudi koji se ne druže, koji ne pričaju, koji su ono sam u svoje 4 zida i to je to. I još me privukla cijena najma, tako da za početak da nemam nekih velikih troškova. I to je to. I međusobno si možemo svi pomagati, nadopunjavati, jer ima raznih branši tu u zgradi, tako da prva liga. Zbog velikog interesa kreću se s planovima za novu zgradu koja bi se trebala graditi na prostoru Koprivničkog kampusa. Da se nas pita, mi smo spremni 2018. Ali kako će ići procedura Ministarstva poduzetništva, odlučivanje, sve te administrativne stvari, teško je reći. Mi smo planirali početak 2019. a stavljanje u funkciju 2020. Znači da bi prvi poduzetnici 1.1.2020. mogli koristiti prostor. Ako bude sreće, bit će i ranije. Novopečenim poduzetnicima želimo mnogo uspjeha u savladavanju tržišnih izazova, a Koprivničkom poduzetniku da i nadalje predvodi pozitivne poslovne trendove.
Val solidarnosti koji je inicirao zagrebački portal Dobrote zahvatio je i Koprivnicu. Riječ je o humanitarnoj akciji Jakna za drugoga, a pravila su jednostavna. Imaš jaknu viška ostavi, treba ti jakna uzmi. Prvi su se uključili koprivnički novinari koji su sugrađane pozvali da jakne, ali i ostalu toplu zimsku odjeću, ostave u prizemlju zgrade Vest centra u Zagrebačkoj ulici. Vidjeli smo na televiziji prilog koji je napravljen kako je portal Dobrote organizirao tu akciju prvi u Zagrebu. Tad smo pomislili zašto ne bismo za takvu hvale vrijednu akciju krenuli i mi u Koprivnici. Kontaktirali smo gospođu Sanju Biondu iz portala Dobrote, koja nam je rekla da je vrlo malo potrebno ako mi to želimo. Odlučili smo, obzirom da su i Radio Drava i portal Drava Info funkcioniraju u ovoj zgradi, da to bude ovaj prostor i tako evo građani mogu doći svakoga dana od 6 ujutro do 23, ostaviti jaknu, uzeti jaknu i proširiti naravno ovu akciju da se uključimo što više, jer mislimo da je pomoć svakako potrebna. Pa to kad smo mi u pitanju, naravno nikad nije upitno, uvijek se odazivamo i uvijek pa ponekad i kreiramo takve akcije. No ono što nas posebno veseli je odaziv naših sugrađana koji su evo doista od jučer na večer nosili jakne. Ja jutros kad sam došla prije 7 ovdje u Vest centar, već ih je ovdje bio popriličan broj, a hrpa jakni raste sve više i više. Stoga Koprivničancima i Podravcima naravno moramo jako zahvaliti na ovome, ali i pozvati one kojima jakne eventualno trebaju, neka slobodno dođu bez srama ili sustezanja, neka dođu i uzmu jaknu koja im treba. Koprivničanci su se odazvali u doista impresivnom broju te pokazali da skrbe o svojim sugrađanima koji nemaju prikladnu odjeću za hladne zimske dane. Potaknulo me to što ljudi nemaju, što neki nemaju, a mi imamo previše pa nas stoji u ormaru godinama pa stavljamo je. Pa ja više puta nosim u Crveni križ, da li to dobije neko ili ne dobije, ja to ne znam. Ali sad sam se potaknula pa te tri jakne su mi bile previše, tako da... Znači jedna hvale vrijedna akcija. Evo tako je, jako lijepa akcija i jako vrijedna. Pa evo ja imam viška, a izgleda da nekome treba. Imam manjka, nešto tople, u stvari deka i neke kapa, rukavice i tako. Pa čula sam za akciju, rekao da ostavim i ja nešto, svoj prilog. Što mislite o ovakvim akcijama? Jako dobro i drago mi je da se vrlo brzo proširilo pa čitavoj Hrvatskoj, da nije ostalo samo na Zagrebu. I dok se stol s donacijama punio, što je za svaku pohvalu, odaziv onih kojima je potrebna odjeća bio je nešto slabiji. Zato apeliramo na sve da ako znate nekoga da mu jakna treba, ako recimo ne bi sam došao po nju, ako znate da mu treba kaput, ako znate da nema za odjeću, ako znate da nema adekvatnu odjeću, dođite, uzmite, poklonite mu. Idemo to iskoristiti, ovo je zbilja jednostavna akcija, nema tu puno mudrovanja, nema tu puno ne znam čega. Ostavite što vam ne treba, dođite, uzmite što vam treba. I to je cijela stvar. Ova lijepa humanitarna priča potrajat će cijelu zimu, a brojni uključeni diljem Hrvatske dokaz su da Dobrote nikad nema viška. Koprivnička udruga za pomoć osobama s intelektualnim teškoćama Latice otvorila nam je svoja vrata, a u tijeku je i humanitarna akcija kojom prikupljaju sredstva za kvalitetniji život svojih članova. Pogledajte prilog. U Koprivničkoj udruzi Latice uvijek je veselo. Predsjednica Nevenka Fuchs, roditelji i voditeljica radionica brinu o 65 članova koji su podijeljeni u tri skupine, predškolsku, školarce i odrasle osobe. Broj onih koji se žele uključiti stalno raste s obzirom da su jedini koji djeci i odraslim osobama s intelektualnim teškoćama pružaju usluge rehabilitacije radionica, terapijskog jahanja i plivanja te poludnevnog boravka. Ukratko ispunjen i kvalitetan život. Igraonica Dodir, ona djeluje, odnosno provodi se dva puta tjedno, vodaju dvije voditeljice, imamo 19 djece, 10 djece je na čekanju, baš zbog prostora i zbog financijske situacije, tako da evo pokušavamo izorganizirati putem natječaja donacijskih priloga da nemamo više tu djecu na čekanju, da možemo kompletirati tu igraonicu. Znači ona djeluje dva puta na tjedan,
po 3 sata. Imamo klub Naši anđeli, sa njima smo krenuli, to su djeca s teškoćama u razvoju školske dobi. Obzirom da preko praznika mi nismo imali nikakve rehabilitacijske te programe, tako da smo onda u sklopu udruge organizirali za tu djecu, tako da ona imaju kroz cijelu godinu rehabilitaciju. Znači, kad završi škola s 15.6. ili već koji je to datum, ta su djeca bila doma, međutim sada smo kroz udrugu organizirali boravak za tu djecu i preko praznika. Osobe ove s intelektualnim teškoćama starije iznad 21. godine, za njih organiziramo poludnevni boravak 3 puta tjedno. Oni znači imaju po 4 sata, 3 puta na tjedan organiziramo poludnevni boravak gdje oni izrađuju razne kreativne predmete, kaju tepihe, imamo i školu kuhanja. Tu moram reći da imamo jednu krasnu suradnju sa obrtničkom školom u Koprivnici i sa udrugom volontera Podravka Puls, koji su nam uskočili kod organizacije te škole kuhanja, tako da te osobe osposobljavamo za samostalni život. Znači, na radionicama radimo ovisno o individualnim potrebama djece. To su neke vježbe i igre prilagođene svakom djetetu, ovisno mogu li oni znači kretati se ili ne. Tako radimo i vježbe, igre na strunjači, građenje kockama i slično. Puno je kreativnih stvari u cijeloj radionici. Kako djeca reagiraju? Vidim da vas dosta slušaju. Pa da, oni su zapravo jako veseli što su ovdje, što se svi zajedno druže, uvijek je vesela atmosfera i mislim da njima to isto znači da se malo podruže kada eto nema škole. Tako mislim da im je ovdje jako lijepo. Mi smo prezadovoljni u ovom dijelu, jer ovo su neki novi načini koje do sad u ovom našem kraju nije toga bilo. Znači, svodi se da ta djeca preko u slobodno vrijeme, znači dok nema škole, jednostavno nemaju druženja, a ovo je mogućnost da se oni uz stručno vodstvo osposobe koliko je god moguće bolje za, da bude za bolje u životu. Vanessa je kao i svako dijete koje ste vidjeli, ne, na svoj način posebno. Ne. Vanessa je dijete, znači to je njezino stanje nakon novorođenačkog meningitisa. Ne. Ona je slijepa sa teško psihomotornom oštećenjima. Jako veseli da im se omogući da ima jedan na jedan neki vid terapije kao što je ovdje. Voli slušati muziku. Kontakt uspostavlja na svoj specifičan način. Eto, ima 16 godina i tako, ukratko. Možda savjeti za druge roditelje? Pa svakako, ovim putem pozivam i sve druge roditelje koji su sa istim problemom kao i mi koji smo u ovoj udruzi, da se slobodno obrate, pokucaju na naša vrata, na zovu, mogu dobiti sve potrebne informacije i da se uključi s nama u daljnji rad. Mi imamo dosta velike probleme, smo hiperaktivni i znači sve nas kratko zanima, jel? I znači ne volimo biti u kući zatvoreni, uvijek želimo neke nove prijatelje, jel? A pošto dok imamo te praznike, jel, bilo koje ljetne ili zimske, jer uvijek nam fali nekakva aktivnost, zato smo i krenuli u ovu igraonicu, da znači njima osiguramo da se oni zapravo na neki način igraju i da upoznavaju nove prijatelje i one prijatelje s kojima jesu zapravo u školi, jer u konačnici ispada da se oni druže samo s tom djecom, jel, i da ona jednostavno bez njih ne mogu, jel? I škola kao škola im je baš potrebna da tu dolaze, jednostavno baš su vezani za to. A velim, krenuli smo to iz tog razloga, baš zato da im osiguramo da se oni vesele nečem, da imaju kud otići, da prošetaju s drugim ljudima, da nisu baš striktno vezani 24 sata za nas, jel, kak jesu inače. Dok je škola, onda je to malo drugačije, jel? Dok su ti ljetni praznici i zimski, onda je to njima previše im je biti u kući zatvoreni. Jel? Da. Znači, u Koprivnici nije bilo nikakvi drugi sadržaj, ovo je biti prva takva radionica. Da, mi smo kao roditelji to samoinicijativno napravili, jel? Jer jednostavno neki roditelji rade, neki imaju statuse njegovatelja, jel?
ali bez obzira na to, oni su vrlo kratko u školi. I onda kad su ljetni praznici, oni jednostavno traže društvo, igru, jel? I zato smo im krenuli to i omogućiti, jel? Koliko je izazovno biti roditelj, možda savjeti za druge roditelje? Pa dosta je teško i dosta je izazovno, mada njihov smiješak u toku dana vam promijeni i svaku onu, svaki onaj mali trenutak, ajmo reći, nezadovoljstva s nečim okolo, jel? I zapravo postanete svjesni koliko je zapravo malo dovoljno njima, a nama zapravo svima je uvijek puno potrebno da bi bili zadovoljni. A njima je potrebno, znači, ta igra, taj smiješak njihov vas, taj zagrljaj vas zapravo vodi. Ništa vam drugo nije potrebno zapravo, ne? To nas je zapravo i potaklo da to radimo, jel? Jer jednostavno vas to tjera kroz život i znate da to morate. To je jedino što mene osobno vodi, jel? Klub Latica okuplja osobe iznad 21. godine za koje je organiziran poludnevni boravak 3 puta tjedno, gdje članovi imaju kreativne radionice, uče kuhati i komunikacijske i druge vještine, čime se pripremaju za samostalni život. Također su i aktivni sportaši. Dolazim redovito u klub Latica. Što sve radite tu? Farbati staklenke i kaj treba, kreativne radionice, kaj treba. Što najviše ti voliš raditi? Farbati staklenke, anđele i to je to. Zabavno je. Što sve radite tu u klubu Latica? Ja radim inače tepihe tamo na tkovačkom stanu. Sad trenutno što nije složeni. Ali kako se rade tepisi? Je li to teško? Kako se to radi? Nije teško. Možete nam malo opisati taj proces? A treba znati ovoga to djelati. Što je vama najdraže to? Meni je najdraže to. Sam štetak nije složen, ne dam pokaži. Humanitarna akcija Darujmo osmih Laticama pokrenuta je u sklopu Koprivničke bajke, a traje do 14. ožujka. Namjera je prikupiti dovoljno sredstava da svu djecu mogu uključiti u rehabilitacijske programe, ali i senzibilizirati javnost. Bili smo dio te Koprivničke bajke i tu smo prikupili preko 25.000 kuna, što je stvarno možda, nadali smo se, ali nismo se možda nadali tako velikom svoti novaca. Sada dalje u planu imamo organizirati aukcijsku prodaju slika. Imali smo u listopadu jednu likovnu koloniju gdje smo prikupili 30 umjetničkih djela. Tako da, evo, u sklopu te akcije će biti ta humanitarna likovna aukcija i za kraj planiramo jedan humanitarni koncert. Evo, kad mislite na budućnost, što biste htjeli možda da se promijeni, pokrene u Koprivnici, kakvi su vaši planovi udruzi? Ono što bi nama stvarno jako dobro došlo je novi prostor. Kao što vidite, mi se sada tu smo na neki način smo prostor prisložili djeci da imaju, ali nije prilagođen. Tako da jedan prostor za udrugu gdje bi mogli osmisliti programe, gdje bi mogao biti poludnevni boravak kroz cijeli tjedan, ne samo 3 dana u tjednu, gdje bi mogli imati na neki način dežurstva za naše anđele. Recimo, naša djeca, školska djeca, oni imaju boravak u školi, znači 4-5 sati ili već koliko imaju na dan. Međutim, ima je nekad trenutak kad roditelji bi trebali nešto odraditi sami, a nisu u situaciji, moraju vući svoje djece sa sobom ako je u kolicima. Nekad je to stvarno teško se prilagoditi dnevnim situacijama, tako da udruga bi mogla na neki način biti taj, dati vid rehabilitacije, odnosno pružati sigurnost gdje bi roditelji mogli dovesti svoju djecu na čuvanje, taj poludnevni boravak. Isto tako, ono što bi nam taj prostor novi omogućio, možda da imamo vrt i voćnjak gdje bi onda mogli organizirati neku samoodrživu zajednicu gdje bi se i odrasle osobe mogle uključiti više u sam rad i doprinijeti više razvoju udruge. Oni koji su u mogućnosti donacije mogu uplatiti na žiro račun udruge te omogućiti Laticama da se i nadalje sretno smiju te imaju ispunjeno djetinjstvo. Ova djeca to svakako zaslužuju i malo im je potrebno da budu sretna, a njihov osmijeh briše sve probleme, poručuju iz udruge.
Zbog velikog interesa poljoprivrednika, zadruga Ludbreški kraj odlučila je primiti nove članove, a prednosti zadrugarstva predstavila je na predavanju. Novosti stižu iz Koprivničkog muzeja koji je smislio svoj slogan, a o čemu se radi pogledajte u minutama koje slijede. Na inicijativu grada Ludbrega prošle je godine osnovana poljoprivredna zadruga Ludbreški kraj čiji se članovi bave proizvodnjom i preradom voća i povrća. Trenutno ih je 12, a osim iz Ludbrega dolaze iz općina Martijanec, Sveti Đurđ, Mali i Veliki Bukovec. Predsjednik zadruge Saša Lenček kaže kako su otvoreni za sve upite bez obzira na geografsko područje, a zbog velikog interesa za učlanjenje organizirali su predavanje na kojemu su pojasnili prednosti koncepta zadrugarstva. Prednosti najveće su bile plasman i marketing na tržište i prodaje njihova viškova proizvoda ili kompletnih proizvoda što su oni proizvodili od 2016. godine. Pored tih prednosti marketinga i prodaje nudimo im besplatno, u stvari nije besplatno, ali je zajedničko knjigovodstvo. Imamo znači jeftinije nabavka repromaterijala, uvjeti skladištenja, pakiranja, transporta i tako dalje. Više ne moraju troškove stvarati si sami, već to radimo kao zajedničko, zato je tip zadruge. Gdje vas ljudi mogu pronaći i kakvu sve opremu imate? Pa evo ga, ljudi nas mogu pronaći ovdje u Hrastoskom, u poduzetničkom centru, u poduzetničkom inkubatoru grada Ludbrega, tu na prvom katu ovog društvenog doma. Tu se nalazimo, imamo znači dole imamo skladište, imamo hladnjaču koju smo dobili iz financijskih sredstava grada Ludbrega, koji je u biti nam i prvi startup pomogao i pokrenuo ovo znači suradnju poljoprivredne zadruge grada Ludbrega. Sve je krenulo na toj šemi prije, znači sad već skoro godinu dana, kako smo mi to krenuli. I ljudi mogu se tu javiti svakim radnim danom od 7.30 do 15.30, uvijek je neko tu. Jedan od zainteresiranih je i Davor Gotić koji se već 4 godine bavi uzgojem i preradom egzotičnih sadnica. Iako na ludbreškom području nema konkurencije, volio bi proširiti plasman svojih proizvoda u čemu očekuje pomoć zadruge. Najveći problem je plasirati i prodati proizvod, nije problem proizvesti. Oni bi vam u tome mogli pomoći? Da, to bi mogli pomoći. To je najviše bit svega. Planirate se uključiti, znači? Da, planiramo se. Iće sve potpisano. Pa znači, nemamo nikakve specifične kriterije, nego samo se držimo zakona. Članovi mogu postati sva obiteljska poljoprivredna gospodarstva, pravne i fizičke osobe, trgovačka društva. Ludbeški zadrugari pripremaju i novitete. Budemo probali prezentirati ljudima da prihvate poslovanje kao što je to uhodano u Europi, gdje, na primjer, poljoprivrednici svi ne koriste svaki svoj stroj, već ima njih zajedničkih strojeva, gdje mogu kao neki članovi zadruge, udruge ili ne znam čega, u Europi je to malo drugačije, ali u Hrvatskoj je tako kako je sa zadrugom, gdje možemo znači koristiti jedan stroj svi mi. I taj stroj bude, na primjer, zadružni. Na primjer, takva stvar ovdje 30 godina na ovom podzemlju nije bila ophođena. Znači, to ljudi nisu znali za takav oblik. Svi smo mi kupovali neke svoje strojeve, ulagali troškove, stvarali nepotrebne, ali nismo imali definitivni produkt. Sada kad budemo definirali znači, te nove oblike tih trendova europskih natječaja, mi se budemo potrudili da probamo nabaviti znači strojeve koji budu zajednički, gdje budemo koristili proporcionalno po potrebama naših poljoprivrednika. Iako će se konačan broj novih članova znati tek sljedeći tjedan, prepuna predavaona svjedoči da će on biti velik, a da poljoprivredna proizvodnja u Ludbreškom kraju ima svoju svjetlu budućnost. Protekla je godina bila iznadprosječna za Koprivnički gradski muzej, kazao nam je ravnatelj Robert Čimin. Izložbama, edukacijskim, pedagoškim i ostalim programima uspjeli su privući čak 1000 posjetitelja više, što je za malo područje koje obuhvaćaju značajan napredak. Nekih 25 izložaba u 3 izdvojene organizacijske jedinice, dakle muzeju, galeriji i galeriji naivne umjetnosti u Hlebinama. Osim toga, imali smo jaku i nakladničku djelatnost gdje je pored Podravskog zbornika objavljene su 2 monografije, dakle Ivana Andrašića i zbornik Generalić 100 godina rođenja. Pored toga, zaštita kulturne baštine, opet arheoloških istraživanja više nego ikad, čak 5 lokaliteta istraživano prošle godine. I uz to značajno je pojačana pedagoško-edukativna djelatnost. Moramo reći da smo u ova 3 objekta zabilježili ukupno preko 1000 posjetitelja više.
Ravnatelj Čimin nada se kako će 2017. biti barem jednako uspješna kao i prethodna godina, a uz nove projekte osmislili su i novu krilaticu. Ono što je izuzetno bitno da pripremamo jedan projekt na Europsku komisiju, zapravo na europske fondove, a tiče se kuće Malančec. Dakle, pri kraju je izrada projektne dokumentacije i čekamo da bi se u ožujku mogla otvoriti mogućnost prijave tog projekta. Osim toga, zapravo nastavak svih ovih aktivnosti koje smo i započeli, s tim da bi naglasak stavili na marketinšku djelatnost, čim više. Samim time osmislili smo jednu novu krilaticu muzeja, to je moj generator kulture. Dakle, muzeji baš nemaju krilatice, slogane i tome slično, međutim, mislim da ćemo njime moći pokazati sve ono što želimo napraviti u Koprivnici, a to je biti jedan pokretač kulture, jedan zamašnjak i nešto vrlo pozitivno u muzeju. Poslanje muzeja je da čuva baštinu, a na nama je da kvalitetnim programima i otvorenošću javnosti to naše kulturno blago povezujemo s posjetiteljima, zaključuje ravnatelj Čimin. Dragi gledatelji, hvala što ste bili s nama u emisiji Podravina i Prigorje. S novim temama čekamo vas za točno tjedan dana, a u nastavku pogledajte Info Plus Koprivničko-križevačke županije. Srdačan pozdrav iz Koprivnice!